Dragi moji prijatelji koji gledate ove moje videe, da vam dadem prvo par informacija. Evo, ponovo se javljam iz ovoga lijepoga kraja i htjela bih vam danas reći jednu temu na koju me potakao jučer jedan, kako ja to znam reći, ljekoviti susret. Ali prije nego što krenem u tu temu, samo bi vas podsjetila, budući da naravno pratim kakav je prijem mojih video uradaka, znam da 60% ljudi koji me gledaju me iz Hrvatske, a 40% iz zemalja svijeta. Tako da ja se trudim da stavim titl, samo možda par zadnjih videa nemaju još taj titl, ali će uskoro imati, i to ne samo na hrvatskom nego i na engleskom. Želim da mogu gledati ljudi koji ne čuju, pa mogu samo čitati tekst, ili ljudi koji žele u tišini pratiti šta ja govorim, da ne ometaju svoju okolinu, a ne vole stavljati slušalice. Ili ljudi koji ne znaju dobro hrvatski, a primijetili su da kad titl sa hrvatskog Google prevodi, Google slabo zna hrvatski. Pa sam onda ja našla nekoga ko mi jako dobro to prevodi na engleski, tako da imate hrvatski i engleski titl i možete, kad nekom preporučite moj video, dati i tu informaciju. Dakle, ovo se može gledati i neki ljudi koji bi to gledali čitali titl na engleskom, ili jako dobro Google bi im preveo na francuski, njemački, talijanski i tako ove poznate jezike bolje nego na hrvatski. Eto toliko. A sad se vraćam na temu. Kad čitavoga života nakon školovanja radite sa liječnicima, oni su vaši suradnici, neki od njih postaju i više od suradnika, dobri poznanici, jako dobri poznanici, pa možda čak i prijatelji. I imate prema njima jedan drugačiji odnos u tom službenom, u tom prijateljskom, u tom poznaničkom kontaktu, i nego možda kad i vi nekad dođete kod njih kao pacijent. I mi smo svi, kad imamo jedan, ja pretpostavljam tako, da je široko rasprostranjen veliki respekt koji mi ljudi imamo prema tom zanimanju, i taj respekt se pretvori i u možda jedan mali strah, jednu malu neugodnost. Ne znate kad dolazite kao pacijent šta će liječnik ili liječnica vam reći, pa ste možda u jednome malom dodatnom stresu. I pogotovo ako idete kod nekoga poznatoga, a možda čak i ako idete prvi put, uopće ne poznate liječnika, ali su vam ga preporučili i vi ste imali sreću da ste došli do njega. Kako se ja razmišljam za sebe, pa to naravno kažem i vama, ja uvijek vama govorim ono što govorim i sebi, kako se zapravo odnositi prema liječniku kad ste pacijent. Evo, ja ću vam reći kako ja to radim. Ja nakon prvih par rečenica, kad ocijenim da postoji jedan interes kod liječnika koji me sluša, krenem razgovarati onako slično kako ja razgovaram sa dobrom svojom prijateljicom. Kažem iskreno, pošalim se, probam je zasmijati, sve ispričam, ironiziram malo te svoje boljke, napušem malo dobre strane da ne bude tako težak susret. I kad to uspijem, kao što mi se to jučer dogodilo, pa mi je ovaj video neposredni povod da to s vama podijelim, onda u razgovoru između ostaloga kažem, ima nekih susreta koje čovjek doživi
i ti su susreti ljekoviti. To se meni jučer dogodilo. Čini mi se, i liječnici, ne čini mi se, nego sam sigurna, i liječnici s kojom sam razgovarala, i umjesto da ja njoj donesem cvijeće, ona je meni dala ovaj prekrasni buket koji se tako uklapa u ovaj ambijent i koji je tako razgalio moje srce. Ona je rekla, ovo je bio naš ljekoviti susret. E pa, dragi moji koji gledate moje videe, evo vam od mene savjet. Kad krenete k liječniku, unatoč sve treme koju imate, jer ste samo pacijent u tom odnosu, jer ste došli kod nekoga koji puno više zna od vas, o onome o čemu šta vas momentalno zanima. E pa kad krenete u taj susret i procijenite da bi vas liječnik čuo, pokušajte ovako ko ja, kao da pričate svojoj najboljoj prijateljici. Lijepo vas pozdravljam i vidimo se uskoro.